Broj državljana u Bosni i Hercegovini koji su identifikovani kao žrtve trgovine ljudima je u stalnom porastu. Najveći broj žrtava trgovine ljudima u Bosni i Hercegovini su djeca. Najčešći oblici trgovine djecom su prisilni rad, prisilno prosjačenje, prisilni brak i seksualna eksploatacija. Zdravo, tražim vrijedne i pametne radnike za moj biznis, a ti mi se činiš jak, pametan i izgledaš kao da ti treba para. Ali ja idem još u školu i maloljetan sam. Ako želiš imati ovakvu limuzinu, moraš rano početi raditi i biti uporan. Pa ako može stvarno puno da se zaradi, obradovao bih roditelje i mogao bi sebi kupiti što želim. Hajde, da ti pokažem kako. Šta radimo ovdje? Gdje smo? Ovo ti je radno mjesto. Od sad ćeš mi svaki dan 50 maraka donijeti, a platu ćeš kasnije dobiti. Ne znam kako ću, šta da radim. To nije moj problem, snađi se. Znam gdje živiš i ne možeš sada odustati. Svako od nas može doći u kontakt s potencijalnim žrtvama trgovine ljudima. Prijavite sumnjive radnje i potražite pomoć putem broja lokalne policijske stanice 122 ili prijavite putem web stranice www.sigurnodijete.ba. Potražite podršku putem besplatne savjetodavne linije 0800 22323. Svaka žrtva ima pravo na pomoć, podršku i zaštitu.